Prije nego što je dobio specijalizaciju, radio je svašta. Od bauštele, razminiravanja, rada u hitnoj pomoći po cijeloj Hrvatskoj, pa sve do rada u KB-u Dubrava kao ortoped traumatolog na teškim i zahtjevnim slučajevima. Da radi sjajan posao, ocijenili su pacijenti odabravši ga za najdoktora 2017. Upoznajte kirurga Roberta Buljubašića. Najveća zahvala za predan rad jednom liječniku ona je dodijeljena od strane pacijenata. Najliječnikom 2017. proglašen je naš vrsni kirurg, ortoped i traumatolog dr. Robert Buljubašić. Odlučili smo nakratko zaviriti u njegovu biografiju i prisjetiti se samih početaka koji su vodili ka današnjoj karijeri jednog od liječnika Kliničke bolnice Dubrava. Evo, doktore Buljubašić, ponosno nosite titulu najliječnika po izboru pacijenata. Vaša karijera naravno je i u nekom stadiju uzlazne putanje, no međutim da se vratimo na onaj sami početak. Kako je uopće došlo do toga da ste odlučili upisati medicinu? Što vas je potaknulo i motiviralo? Jako me puno zanimalo, znači elektronika i fizika. Upisao sam se na elektrotehniku i na fiziku u Zagrebu, ali budući da sam prošla sva ta natjecanja, onda sam vidio da je to bilo dosta i nepotizma i svega. Usprkos svemu, stvarno sam dobre rezultate postizao, ali sam se zasitio toga. I baš zbog toga sam krenuo na medicinu. Kako je došlo do izbora specijalizacije? Što vas je potaknulo uopće da odete u ove kirurške i ortopedske vode? U svoje 15. godine radio sam sve i svašta. Između ostalog građevina, trgovina, sve moguće što je i svakom mladom čovjeku dolikuje. Znači za nekakav džeparac i pomoć nešto doma. Poslije toga sam završio u vojsci. Završio sam Hrvatsku vojsku, što inače nije bio slučaj kod nisam htio volonterski. Nakon toga ponovno trbuhom za kruhom. Radio sam po Slavoniji, uglavnom po jedinicama hitne pomoći, od Novske, cijelo širu okolicu od Hrvatske Kostajnice, Okučana, Pakraca i svega. Više puta smo prošli kroz minsko polje, ali smo bili sreće da smo preživjeli. U svojoj bogatoj karijeri dr. Buljubašić prošao je i rad u području pedijatrije, obiteljske medicine. Ima položene sve certifikate iz reanimacije i pružanja prve pomoći na europskoj razini, no kako ističe, njegov prvotni odabir bila je pedijatrija. Ističe kako se zbog specijalizacije kirurgije ipak nije pokajao. Od 2005. godine radi u Kliničkoj bolnici Dubrava, gdje počeci nisu bili lagani. Bilo nas je jako malo. Nas 4 je držalo cijelu kliniku za kirurgiju. Imali smo jako puno posla s jedne strane, a s druge strane dobili smo šansu da imamo velik broj utakmica u nogama. Svoje znanje i iskustva stjecao je u Austriji i Americi na brojnim simpozijima i tečajevima. Napisao je brojne znanstvene članke, a uz obitelj, suprugu i 2 djece i danas nastavlja svoje usavršavanje. U postdiplomskom studiju sam na Prirodoslovnom matematičkom fakultetu u Zagrebu. Radim na temi epigenetike i tu prije svega mogu zahvaliti svom mentoru, docentu Ninu Sinčiću, na potpori i na strpljenju, jer to se malo oteglo, ali stvarno naučio me jako puno onih bitnih stvari zbog kojih sam i upisao taj postdiplomski studij. Praktično znanje, obavljanje teških operacija doktoru Buljubašiću na prvom je mjestu, kao i njegovi mnogobrojni pacijenti. Budući da je za jednog kirurga mlad te njegovo vrijeme tek treba doći, na titulu najliječnika posebice je ponosan. Količina pisama koju je dobio, zahvala pacijenata, nešto je što ga je oduševilo i navelo na razmišljanje. Ja obožavam ljude, volim komunicirati s ljudima. Taj odnos liječnik-pacijent i obrnuto. Pacijent-liječnik, nije sve jedno u kojem smjeru išlo. Treba ići u smjeru riješiti zdravstveni problem. Kako izgleda vaš jedan prosječni radni dan? Započinje jutarnjom vizitom, na kojoj se ispriča svom šefu, što uglavnom malo zakasne, ali stignem na sve ono bitno, da se ne zamjera toliko. A nakon toga idemo svak na svoja radilišta. Jedan od moje ekipe s odjela ide po ambulantama, a drugi dio ide u salu. Znači jedni kao operateri, a drugi kao asistenti. Asistenti to je normalno, to su
teške i fizički zahtjevne operacije koje se čak i rade pod rentgenskim zračenjem, pa nas treba biti i više. Koji su vaši daljnji planovi, buduća usavršavanja, što planirate u nekoj kratkoročnoj budućnosti? Za daljnji napredak uvijek ima mjesta i to prvenstveno bih htio u smjeru ortopedije, budući da sam i u ortopediji, tako da bi se više edukaciju usmjerio u tom pravcu prema čistoj ortopediji. I budući da imamo prekrasne ortopede. Empatija i predanost poslu i pacijentu ono su što doktora Buljubašića čine izvrsnim liječnikom, a mi mu u daljnjem radu želimo još puno priznanja i uspjeha.